Austrijske tvrtke u Hrvatskoj proteklih 12 mjeseci ocijenili su za razvoj opće gospodarske klime, odnosno stanja u nas, kao pretežito pozitivno do stabilno. Prema anketi koja je provedena među austrijskim tvrtkama u Hrvatskoj u jesen 2017. 55% ispitanika smatra kako se gospodarska klima, to jest situacija, poboljšala. 31% kaže da je ona ostala ista, dok njih 14% smatra kako je došlo do pogoršanja. Što se tiče prognoza za nadolazećih 12 mjeseci, austrijski sudionici istraživanja bili su vidno suzdržaniji, jer samo 46% ispitanika očekuje poboljšanje. Jednak postotak, odnosno 46%, smatra da će stanje ostati isto, dok 8% računa s pogoršanjem. Anketa u Hrvatskoj poslana je na adrese 500 austrijskih tvrtki, od kojih je 98, dakle 20%, sudjelovalo u istraživanju. Austrija je drugi najveći strani ulagač u Hrvatsku. Na koncu trećeg kvartala 2017. austrijska ulaganja iznosila su 3,9 milijardi eura. U nas posluje oko 650 austrijskih tvrtki, a mnoge od njih u Hrvatskoj su prisutne već dugo vremena. Austrijske ulagače moguće je naći u mnogim sektorima u Lijepoj našoj. Tako su prisutni u financijama, bankarstvu i osiguranju, zatim u turizmu, proizvođačkoj industriji, maloprodaji i IT-u. Tvrtke u anketi, među ostalima, odgovarale su i na pitanje o tome što očekuju od razvoja vlastitog poslovanja u ovoj godini. Općenito govoreći, kretanje u 2017. otkrivaju kako je, sudeći prema poslovnim rezultatima austrijskih tvrtki u Hrvatskoj, ona bila relativno dobra godina, a očekivanja od 2018. su na tom tragu. To je dobar znak. Teme pravna sigurnost, smanjenje birokracije i predvidljivost gospodarske politike ostaju goruće točke, kao i rastuće teškoće pri pronalasku radne snage u kojima u individualnim razgovorima izvješćuju mnoge tvrtke, a jasno se odražavaju i u online anketi. Inače, rezultati istraživanja ABC Indikator, osim u Hrvatskoj, prikazuju raspoloženje među austrijskim investitorima u još 24 za Austriju najbitnije zemlje za izvoz.